nekih desetak dana razgovore unutar stožara, ekspertna skupina epidemiološka u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo i čuli ste što se sve popušta. Dakle, logika je da s obzirom na činjenicu da nam otprilike od 28. veljače, kad smo zadnji put produžavali mjere, do danas nam u bitnome pada broj hospitalizacija, broj ljudi na respiratorima i broj ljudi koji su ili u najtežim situacijama ili oni koji su preminuli od bolesti COVID-19. Uzimajući u obzir, dakle, da ova varijanta u ovom trenutku je, govorimo o BA1, BA2, Omikron, generalno da ona se širi, pogotovo BA2, diljem Europe, vidite da se nešto slično događa i izvan Europe, pogotovo u Kini, ipak to ne izaziva ono opterećenje zdravstvenog sustava i težinu bolesti kao ranije. I u tom kontekstu smo donijeli odluku koja ide upravo u smjeru popuštanja, odnosno dopuštanja većeg broja ljudi na javnim okupljanjima, a to znači i na otvorenom i na zatvorenom, tamo gdje su, gdje se može organizirati da svi imaju EU digitalne COVID potvrde, dakle poznat epidemiološki status, tu više nema nekih gornjih granica. Uostalom, vidimo to i po sportskim događajima i oni rijetki, koji ne rijetki u općoj populaciji, ali barem kad je u pitanju članovi Vlade, koji su uspjeli pogledat neku košarkašku utakmicu ili NBA-a ili nogometa, svi ti stadioni su puni, dakle to ćemo i mi, ali opet dopustiti, ali opet uz određenu kontrolu. Što se tiče režima za zdravstvene ustanove i za socijalu, osim centara za skrb koji su sad pogotovo u ovoj izbjegličkoj krizi dodatno opterećeni, tu stvari ostaju iste. Produženo je radno vrijeme ugostiteljskih objekata, znači svi oni koji mogu ili imaju dozvole, znamo da ugostiteljski objekti načelno mogu raditi do, govorimo o kafićima, restoranima, do ponoći, s tim da neki su dobili, a to postoji kao zakonska mogućnost, da rade do 2 ujutro, koliko im to dopuste jedinice lokalne samouprave, znači mogu i do 2. A u onima primjerice koji mogu regulirati ulazak ljudi, dakle ne mora više biti služenje samo za sjedeća mjesta, što je preporuka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, nego mogu biti posluženi i stojeći, dakle uz određene ili šankove ili kako je to već organizirano, i ako imaju COVID potvrde, to je dopušteno.